Kaže Ibn Kaysan iz Adžadž, vole ih kao što se Allah voli, kaže, vole kipove kao što vole Allaha, kaže, izjednačavaju i ljubav. Svako ko ne voli uzvišenog Allaha božanskom ljubavlju kakvu samo on zaslužuje, što je rukn njegovog vjerovanja, jer se ne može vjerovati bez ljubavi, a on mora tražiti nekoga koga će voljeti. Mora, jer ne govorimo samo o ljubavi, onoj prirodnoj, to svakako. Dakle, međutim, tražit će nekoga koga će voljeti božanskom ljubavlju. Pa ne voli uzvišenog Allaha, mora nešto voljeti. On će imati nešto potajno, možda nije ni svjestan, ali je tamo nekome ili nečemu usmjerio dio ljubavi koju zaslužuje samo uzvišeni Allah ili kompletno tu ljubav. Ali čovjek ne može biti prazan, jer ga je uzvišeni Allah stvorio s potrebom šta da pogodan, znači ovaj, može lahko, jel tako, povjerovati i osjeća tu potrebu za vjerovanje. I ako ne bude vjerovao, jel tako, kako treba, vjerovat će sigurno kako ne treba. I čak je onaj koji kaže da ne vjeruje ni u šta, on vjeruje dosta toga, samo nije svjestan.